Evo još jedan put taktički postavki momčadi. Vidite i sami, dakle, Krznar, Šimić, Jurić. To su trojica podsjetnih igrača. Možda će Krznar još biti malo na boku, a Jurčić zapravo biti taj povučeni igrač iza vezne linije u kojoj će veliki posao morati obaviti Mujčin, Prosinečki i Marić. Cvitanović i Viduka bit će dva naša najisturenija napadača. Petoricu igrača u obrani rasporedio je Tumbaković, Taševski je zadnji čovjek obrane, ispred njega bit će Sabo, Bolić, Krstajić i Svetličić. Onda u sredini pokušat će parirati našima Tomić, Vukićević i Trobok koji bi trebao pratiti Roberta Prosinečkoga, a najistureniji njihov napadač bit će u ovoj utakmici Obradović. Još uvijek Šarić, Mujčin, to je njegova pozicija. Prošao je Vukićevića, zaboravlja tu Viduka i evo da vidimo Marića, 1:0! 1:0 Silvio Marić! 13. minuta prvog dijela, to je ono što treba Kroaciji. Silvio Marić promašio je toliko toga u Beogradu i evo ga konačno na pravom mjestu iz onog takozvanog otpatka, iz odbijanca. Pronašao je pravi put do Partizanove mreže. Lakše se diše ovoga trenutka u Maksimiru, lakše se diše u Hrvatskoj. Oduševljenje na Maksimirskim tribinama, oduševljenje u svečanoj loži. Rezultat je izjednačen. Pogledajmo još jedan put. Mojčin, pa malo petom Viduka, pa pripomogao je i Cvitanović i konačno Silvio Marić. Anović, ko će doći iz pozadine? Krznar. I ostavljena lopta za Mujčina. Mujčin, evo još jedna prigoda. 2:0! 2:0 Cvitanović! 15. minuta. Rekao sam da je to trenutak koji treba koristiti. Sada se može sve riješiti ovdje u Maksimiru. Igor Cvitanović. Još jedan od onih igrača kojeg smo toliko spominjali prije tjedan dana u Beogradu. Dva igrača, dvije velike snage zagrebačke momčadi. 2:0, tko se tome nadao, tko je to priželjkivao? Nema onog velikog semafora u Maksimiru, promijenit će se za koji trenutak. 1:2:0, Kroacija je napravila pravi podvig u ovih 15 minuta. Krznar, pa još jednom Mujčin, čovjek džoker, čovjek iznenađenja i onda prekrasna završnica za zagrebački sastav. Fantastična reakcija. 4-4, Marić, Mujčin kroz dvojicu, može li Viduka do lopte? Viduka protiv Taševskog, Viduka i sam još uvijek Marko Viduka, 3:0! 3:0, 24. minuta. Već sam se uplašio da će zakomplicirati tu situaciju pred vratima Marko Viduka, ali Viduka se iskopljuje za one svoje dvije grede u Beogradu. 24. minuta, parni valjak je pregažen od plavog stroja. Parni valjak je pregažen od parnog stroja, plave su baloni, zastavice, sve što postoji ovoga trenutka u zraku. 3:0. Pogledajmo još jedan put. Taševski ima od početka velike muke sa Markom Vidukom i Viduka iz super teške situacije suprotni kut ivice. Razgovarao je tamo francuski sudac sa Sabom i Cvitanovićem. Tomić, opasna lopta u sredini i sada je to slobodan udarac za Kroaciju. Ili je to suđen 11-terac, ma ne mogu vjerovati. 11-terac pokazuje Vesije, Ladić to nikako ne može prihvatiti. Pogledajmo još jedan put. Tomić, što se tu dogodilo? To je bio start na loptu, gdje je tu bilo povlačenja, gdje je tu francuski sudac vidio eventualno igranje rukom. Moram priznati da se to nigdje ne nasluđuje, da pače Obradović je pogođen u ruku tu. Radić je to uspio drugi puta! Jesta! Bravo Dražane! To je to! Trebao je, tražio dugu koncentraciju i pronašao je! I to je pitanje njihove procjene. Mujčin navukao je trojicu na sebe, Marić, ali stiže Svetličić, pa onda traje akcija dalje. Cvitanović, Marić u sredini, 4:0. 4:0.
Silvio Marić, 42. minuta. Marić, drugi njegov pogodak. Partizan je rasturen, Partizan je pregažen u 42 minute. Kakva je to radost na Maksimirskim tribinama. Mislim da će svi oni koji su imali tu sreću da dođu do tog zlata vrijednog papira pamtiti ovo za cijeli život. Silvio Marić, Igor Cvitanović majstorski je sačekao da uđe unutra Svetličić, da ne ostane u zaleđu u kojem slučajem Marić i onda gurnuo samo loptu onako kako on to fino zna, zavrnuo je i Mariću nije bilo. Nije stajao, dva puta je matirao kralja i Mara, kako ga zovu prijatelji, jedan je od junaka. Čestitke zaslužene Marijana Vlaka. Evo situacije pred vratima, može biti opasno. 5:0! Igor Cvitanović! Školska fina akcija, 5:0! 24. minuta drugog dijela. Cvitanović se pridružuje Mariću. Povratna lopta, kažu nogometni stručnjaci, pola pogotka. Ovo je cijeli Igora Cvitanovića. Marić, Cvitanović, Viduka, Marić, Cvitanović. Hvata se za glavu Dražen Ladić kao da ni sam ne vjeruje. Je li ovo istina ili je ovo najljepši nogometni san u Maksimiru? 5:0, takvu pobjedu Kroacija protiv Partizana još u povijesti nije napravila. Krznar preskočio je loptu tamo, Vlado Petrović i onda silovito Igor Cvitanović.